Kad od ožujka profunkcionira novi sustav e-dozvola, put do građevinske dozvole bit će znatno brži. Do sada investitorima za taj posao trebalo i do 2,5 godine, jer je prethodio kompletan postupak pribavljanja dokumentacije. Sada se rok skraćuje na 3 mjeseca, a građevinske dozvole će vrijediti 3 umjesto dosadašnje 2 godine. Zahtjev za takozvanu e-dozvolu moći ćete podnijeti internetom na stranici Ministarstva graditeljstva. Kada stranka, odnosno građanin, unese svoje podatke te za što podnosi zahtjev, automatski ulazi u sustav e-dozvola. Potom sam može pratiti u kojoj fazi predmeta, bude li zahtjev trebalo dopuniti, sustav će ga automatski na to upozoriti. Osim što će e-dozvole smanjiti birokraciju, očekuje se kako će biti poticajne i za što veći broj investitora, potvrdili su u Osječkom upravnom odjelu za provedbu dokumenata prostornog uređenja i gradnje. Više od 332 milijuna eura godišnje bit će na raspolaganju Hrvatskoj kroz program ruralnog razvoja koji je poslan u Brisel i sada čeka zeleno svjetlo Europske unije. Uredba ruralnog razvoja EU, u skladu s kojom mora biti i program ruralnog razvoja, definira 3 dugoročna strateška cilja i 6 prioriteta. Ministarstvo poljoprivrede od srpnja do rujna 2013. provelo je anketu o interesu za projekte koje će biti moguće sufinancirati iz programa ruralnog razvoja, a ukupno je pristiglo 2358 projektnih prijedloga, čija je vrijednost približno 15,6 milijardi kuna. Velik dio projekata, njih 1131 vrijednih 9,5 milijardi kuna, sličan je projektima koji su se financirali iz IPARD programa, dok se 1227 odnosi na ulaganja koje će prvi put biti moguće sufinancirati iz novog programa. Nerealno bi bilo očekivati da zeleno svjetlo dobiju svi projekti, no Hrvatska ima veliku prigodu za iskorištavanje minimalno 80% iznosa koji će joj biti na raspolaganju. Zaključeno je prilikom prezentacije programa ruralnog razvoja potencijalnim korisnicima u Osijeku. Najmlađi Vukovarci, oni predškolskoga uzrasta, ali i osnovnoškolci, danas su bili turisti u svome gradu. U pratnji turističkih vodiča imali su prigode upoznati povijesne znamenitosti svojega grada i najpoznatije građevine. Od barokne jezgre preko Novog Vukovara do Gradskog muzeja u dvorcu Elc, gdje je za učenike 3. razreda organizirana radionica. Povod šetnji i turističkom obilasku Vukovara je Dan turističkih vodiča, a ideja je, saznajmo, prisutna već jako dugo, samo su čekali da službeno bude otvoreni gradski muzej. Mališani su bili oduševljeni svime što su vidjeli, a prema onome što smo čuli, najviše ih se dojmila povijest radničkoga doma. Večernja škola, popularna humoristična emisija čije je emitiranje započelo još ranih 90. godina prošlog stoljeća, bila je bastion humora u Hrvata, ali i šire. Strip, poznati kao deveta umjetnost, u gradu Osijeku ponajviše zahvaljujući radu udruge Stripos konačno proživljava neke malo bolje dane. Pitate se vjerojatno gdje je poveznica. Odgovor leži u posljednjem fanu, strip albumu mladog osječkog crtača Marka Dješke, koji je na 56 tvrdo ukoričenih stranica spojio gotovo nespojivo, fikciju i autobiografske elemente. Poseban gost promocije posljednjega fana bio je jedan od protagonista strip albuma Zlatan Zuhrić Zuhra, koji je zaključio kako je Dješka svojim radom u potpunosti pogodio bit kultne emisije. Nakon 2-mjesečne stanke, momčad Osijek Kelmea kreće u nastavak bodovne utrke u prvoj hrvatskoj malonogometnoj ligi. Osječki hakleri natjecateljsko 2014. otvorili su prolazom na završnicu Hrvatskog kupa nakon što su u oba susreta osmine finala bili bolji od drugoligaša Porto Tolero iz Ploča. Osječani su u prvom kolu nastavka prvenstva bili slobodni, a u večerašnjem susretu 13. kola u dvorani Zrinjevac od 20 sati dočekuju Kijevo Jako Sport iz Knina. Momčad trenera Marina Smoje prezimila je sa 14 bodova na 6. mjestu na tablici, posljednjem koje vodi u doigravanje. Doigravanje za prvaka osnovni je ovo sezonski cilj malonogometnog kluba Osijek Kelme. I u subotu će posvuda biti pretežno do posve oblačno i kišovito. U Gorskom kotaru je mjestimice moguća susnježica ili snijeg, kojih bi moglo biti i u gorju sjeverozapadne Hrvatske. U kontinentalnoj će Hrvatskoj puhati uglavnom slab vjetar sjevernih smjerova. Na kopnu će se temperature ujutro kretati od 2 do 7 Celzijevih, dok će danju biti malo niže nego danas, od 2 u gorju do 10 stupnjeva u nizinama.